Dobar dan, dobrodošli u Hroniku nacionalnih manjina. Moje ime je Mila Mirković, u nastavku Hronike vidjet ćete. Direktorka Kancelarije za ljudska i manjinska prava Suzana Paunović povodom Međunarodnog dana borbe protiv rasne diskriminacije izjavila da je distanca i dalje najizraženija prema Romima. Usvajanjem akcionog plana za ostvarivanje prava nacionalnih manjina Srbija je zaokružila strateško opredeljenje unapređenja institucionalnog i zakonodavnog okvira u oblasti ljudskih i manjinskih prava i sloboda. Dosadašnji skupštinski saziv usvojio je 7 zakona čiji je predlagač Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Udruženje Makedonaca Zapadnobačkog okruga obeležilo je 70. godišnjicu doseljavanja Makedonaca u Vojvodinu organizacijom književnog somborskog proleća i okruglog stola. U Niškom kulturnom centru promovisani film i knjiga Reč o Romima akademskog slikara Zorana Tajirovića. Direktorka Kancelarije za ljudska i manjinska prava Suzana Paunović poručila je da je svest građana o borbi protiv diskriminacije na višem nivou nego prethodnih godina, ali da je i dalje distanca najizraženija prema Romima. Paunović je ocenila da je vlada Srbije u prethodnoj godini posvećeno radila na punoj primjeni antidiskriminacionih propisa, pre svega strategije prevencije i zaštite od diskriminacije. 21. mart, Međunarodni dan borbe protiv rasne diskriminacije, obeležen je nizom manifestacija. Brojne aktivnosti vlade, civilnog društva, nezavisnih tela i medija doprineli su podizanju svesti građana i boljoj primjeni antidiskriminacionog zakonodavstva, naglasila je Paunović. Poverenica za zaštitu ravnopravnosti Brankica Janković izjavila je da se obeležavanje 21. marta ove godine pre svega može posmatrati u svetlu migrantske krize, koja, kako naglašava, svakako predstavlja veliki izazov za sva savremena društva. Navodeći da je institucija na čijem je čelu imala mali broj pritužbi koji se odnosio na diskriminaciju izbeglica i migranata, Janković ističe da su se pritužbe uglavnom odnosile na medijske izveštaje u kojima su se u pojedinim slučajevima iznosile određene predrasude. Dosadašnji skupštinski saziv usvojio je ukupno 7 zakona i izmena zakona čiji je predlagač Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Među usvojenim zakonima nalazi se i zakon o izmenama i dopunama zakona o nacionalnim savetima nacionalnih manjina, nakon čega su nacionalne manjine birale svoje članove za nacionalne savete, a posle sprovedenih izbora svi nacionalni saveti su i konstituisani. Pored toga, održane su 3 sednice Republičkog saveta za nacionalne manjine Vlade Srbije i postupalo se po zaključcima sa tih sednica, dok je pre izbora ove vlade održana samo jedna sednica. Oktobra 2009. godine, navodi se u saopštenju Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Ništa manje značajna činjenica je da, kako se navodi, i da je Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave obezbedilo srednjoročnu sektorsku budžetsku pomoć Evropske unije od 80 miliona evra. Srbija je usvajanjem akcionog plana za ostvarivanje prava nacionalnih manjina zaokružila svoje strateško opredeljenje unapređenja institucionalnog i zakonodavnog okvira u oblasti ljudskih i manjinskih prava i sloboda, navodi se u saopštenju kabineta ministarke Kori Udovički. U postupku koji je sproveden po pritužbi Nacionalnog saveta Romske nacionalne manjine Srbije, Poverenica za zaštitu ravnopravnosti građana Brankica Janković dala je mišljenje da je izjavom Ivana Ivanovića u emisiji Veče sa Ivanom Ivanovićem povređeno dostojanstvo pripadnika i pripadnica Romske nacionalne manjine, čime su prekršene odredbe Zakona o zabrani diskriminacije. Poverenica je dala preporuku da autor emisije u narednoj emisiji Veče sa Ivanom Ivanovićem uputi javno izvinjenje pripadnicima i pripadnicima Romske nacionalne manjine. Poverenica je takođe dala preporuku da Prva srpska televizija ubuduće ne emituje priloge kojima se vređa dostojanstvo pripadnika Romske nacionalne manjine, kao i da emisijama i prilozima doprinosi izmeni obrazaca, običaje i prakse koji uslovljavaju stereotipe, predrasude i diskriminaciju.
Izrečena je i mera opomene Prvoj srpskoj televiziji sa očekivanjem da će postupiti po preporuci i uputiti javno izvinjenje romskoj nacionalnoj manjini. Subotička sinagoga dobiće stari izgled. Mađarska je obezbedila 1,6 miliona evra za uređenje enterijera jednog od najlepših prostora u Subotici, čija bi kompletna obnova trebalo da bude završena do septembra 2017. godine. Projektom je planirano da sinagoga dobije izgled kakav je imala 1902. godine. Krajem februara trebalo bi da bude raspisan javni poziv za uređenje i rekonstrukciju enterijera sinagoge, što je poslednji korak u dugoj i složenoj obnovi jednog od najlepših zdanja u gradu. Obnova enterijera obuhvatit će izvođenje unutrašnje instalacije, restauraciju zidnih slika, kamenih, gipsanih i metalnih ukrasa, kao i predmeta od drveta. Posao bi trebalo da bude završen do kraja septembra 2017. a onaj koga se prihvati moraće i da obezbedi stručnjake, restauratore različitih profila. S obzirom da je mađarska vlada finansijer, grad Subotica je posebnim ugovorom poverio upravljanje kulturnim sadržajima u narednom periodu Mađarskom nacionalnom savetu, a formirana je i fondacija sinagoga u kojoj ravnopravno odlučuju i predstavnici jevrejske opštine koji imaju neku vrstu prava veta na programe, grad Subotica i Mađarski nacionalni savet. Sinagoga će ostati verski objekat i uvek će biti na raspolaganju jevrejskoj zajednici za molitvene potrebe. Jedan od osnovnih ciljeva je da se vredni objekat sačuva, otvori građanima Subotice i svim posetiocima. U njemu će biti stalna postavka o značajnim Jevrejima ove sredine, a zbog izuzetne akustike prostora koristit će se i za kamerne koncerte i druge umetničke nastupe. Gost Hronike nacionalnih manjina je Ruben Fuchs, predsjednik Saveza jevrejskih opština Srbije. Gospodine Fuchs, dobrodošli. Hvala. U Evropi je u jeku izbeglička kriza i podaci govore da je tokom 2015. više od 10.000 Jevreja se iselilo iz zapadne Evrope i to u okviru toga što u čitavoj Evropi zbog migrantske krize jačaju desničarske tendencije. Ali možete nešto više da nam kažete uopšte o migrantskoj krizi i o ovim tendencijama? Vezati odlazak Jevreja iz matičnih zemalja u zapadnoj Evropi i migrantsku krizu možete samo u smislu pojačavanja tendencija koje postoje od ranije. Jevreji u pojedinim zemljama zapadne Evrope su pod pritiscima s jedne strane desnih, s druge strane levih snaga, a pritisak je pojačan terorističkim delovanjem u zemljama zapadne Evrope i kada se i fizički nasrće na imovinu i na živote ljudi. I ta opšta neka nesigurnost koja je rezultat nasilja pobuđuje ljude da traže neko mirnije i manje opasno mesto, gde se osjećaju više dobrodošli. Migrantska kriza je samo dodala u pomeranju opšte klime političke udesno, a desnica, takva desnica, ne trpi ništa što je drugčije i što je različito. I onda takođe i Jevreji potpadaju pod udar jedne opšte klime i atmosfere. Skupština Srbije usvojila je zakon o povraćaju imovine jevrejskoj zajednici žrtvama holokausta koji nemaju naslednike. O koliko je imovini reč i šta jevrejska zajednica namerava da uradi sa tom imovinom? Radi se o imovini koja nije imala kome da se vrati. Prvi presedan u ovom smislu u kome je Srbija učinila jedan veliki iskorak, stvarno belosvetski veliki iskorak, je učinila Grčka još u periodu neposredno iza Drugog svjetskog rata, kada je poništila sve
kupoprodajne ugovore, generalno, radi se o ukupnom stanovništvu Grčke, koji su u neprimerenim iznosima ta transakcija obavljena, a kao rezultat iznudice zbog gladi. Poništila je sve te ugovore i vratila je imovinu pređašnjim vlasnicima, s jedne strane, a s druge strane, sve ono, budući da je i grčko jevrejstvo strašno stradalo, svu imovinu koja je zaostala iza Jevreja u Grčkoj predala je grčkoj jevrejskoj zajednici onome što je ostalo. A šta se dešava u Srbiji? Kolika je vrednost imovine? Pa veoma je teško proceniti. Teško je proceniti šta će biti dostupno. Budući da u zakonu postoje brojna ograničenja. Mora da se uzme u obzir i to, generalno kao jedna primedba, da je posle denacionalizacije, kada se odustalo od onog principa socijalističkog, kad je on praktički proglašen nepravilnim, nepravednim, kada se imovina oduzimala posle Drugog svjetskog rata, onda umjesto da bude urađena prvo restitucija te imovine bivšim vlasnicima, prvo je urađena privatizacija. Tako da, a budući da po novim zakonima privatizovana imovina ne može biti restituirana, moguće samo obeštećenje za tu imovinu, onda iz te imovinske mase otpada jedan deo. Otpada deo gde je u nekretninama, uglavnom govorimo o nekretninama, gde je u nekretninama trenutno korisnik zdravstvena ustanova, obrazovna ustanova, ustanova državne reprezentacije i tako dalje, oni su isključeni iz restitucije. Sva imovina koja je u zadružnim rukama je isključena iz restitucije. Iz ovakvih, ali vrlo brojnih razloga, u nemogućnosti da se to odvija približno, restitucija in toto, ozdravljenje ili vraćanje na pređašnje stanje, to je svima jasno da nije bilo moguće. Međutim, ovo neće biti ni približno. Tako da je država odlučila da sa određenom svotom potpomaže jevrejsku zajednicu kako bi ona barem do trenutka kad bude došla u posjed neke imovine mogla da funkcioniše. Jer posljednjih 70 godina jevrejska imovina koja nije bila u službi jevrejske zajednice u Srbiji je učinila to da jevrejska zajednica veoma oskudeva u finansijskim sredstvima, a pred sobom ima zadatak ne samo formalnog sećanja na onu zajednicu koja je nestala, nego i da vrlo intenzivno radi na kvalitetnom sećanju na tu zajednicu, što je vrlo veliki zadatak. Savez jevrejskih opština ima naredne 3 godine da prikupi dokumentaciju o imovini koja je oduzeta žrtvama Holokausta koji nemaju naslednike. Da li je ovaj rok dovoljan i hoće li uticati na povrat imovine u budućnosti? Pa zavisi od pristupa. Ukoliko se neke stvari načelno budu mogle priznati i ukoliko se ne bude tražilo da se ide zatim da se za svaku imovinu koja se potražuje ujedno da i kompletan tok imovine katastra i bude se išlo na to da se uzima sadašnje stanje, a ne da se raščlanjuje cela procedura od rata na ovamo, onda bi to moglo biti i jedan komforan rok. Međutim, ako se bude sledilo slovo zakona, interpretiralo tako da apsolutno svaki pojedinačni zahtev mora biti obrazlagan po jednoj drugoj proceduri, onda će biti veoma teško. Kako vidite budućnost jevrejske zajednice u Srbiji? Ono što je kao nada je da će jevrejska zajednica da nastavi da živi i radi ovo što i do sada radi,
ali budući da će imati malo više sredstava, da će to raditi kvalitetnije. Ja vidim zajednicu u nekoj bližoj budućnosti kao zajednicu koja će konačno posle 70 godina dobiti priliku da napravi memorijal Holokausta, memorijal u stvari onoj većini koja je stradala za vreme rata i predstaviti njen značaj za šire društvo u državi u predratnom periodu. Ja se nadam da ćemo moći više učiniti što se tiče školovanja, koje za sada može biti samo neformalno, a ono nije u državi prepoznato kao oblik koji treba potpomagati, barem ne sistemski, da ćemo moći eventualno čak i da obrazovanje formalizujemo. Računam na to da ćemo moći da sebi priuštimo da jedan društveni život koji smo uz velike muke održavali, moći sa većom lakoćom i na korist ne samo vlastite zajednice, nego i šire sredine provoditi. Gospodine Fuchs, hvala vam puno na gostovanju u Hronici. Sa Edvinom Sugarevim, generalnim konzulom Republike Bugarske u Nišu, razgovarali smo o položaju bugarske nacionalne manjine u Srbiji. Запознати ли сте с актуалните проблеми, така да наречем, на малцинствата в Сърбия? Разбира се, че съм запознат. Сърбия, разбира се, има добро законодателство, което пази интересите и достоинствата на етническите малцинства, живеещи в тази територия. Но, за съжаление, не винаги това, което го пише в Конституцията и в законите, се изпълнява в пълна мяра. Това, на което аз се надявам, е, че ще се стигне до момент, в който фактът, че бъдещето ни е на европейски граждани, както на българите, така и на сърбите, ще се превърне в фактор, който ще преодолее старите предразсъдъци и ще има наистина хармонично съжителство между българи и сърби. Иначе проблемите, разбира се, са свързани с образованието, с липсата на учебници, с религиозните права, също така, тъй като и до този момент няма църковни служби на роден език, с контактите в медийно отношение, да речеме, няма достатъчно медийно покритие, което да застъпва интересите на българското малцинство. В икономическо отношение са особено така драматични нещата. И аз се надявам, че по линията на трансграничното сътрудничество между общините от двете страни на границата ще можем да преодолеем сегашното състояние на тези краища от Сърбия, които са всъщност и най-изостаналите от страната. Запознати ли сте с работата на Националния съвет на българите? Разбира се, че съм запознат и знам, че в този Национален съвет има доста противоречия, доста пропуснати шансове от негова страна, именно заради тези противоречия между неговите членове, между волята на неговия председател и така волята на местните неправителствени организации. Всичко това е ясно, но една от главните функции, които ще имаме, е именно да търси общото между тях. Да се помъча по някакъв начин да ги сдобря и да ги направя годни, за да предявяват своите искания и да поставят своите цели. Това е, което липсва в момента в тази работа. Udruženje Makedonaca Zapadnobačkog okruga Pela obeležilo je 26. marta u Somboru 70. godišnjicu doseljavanja Makedonaca u Vojvodinu organizacijom književnog Somborskog proleća i okruglog stola na temu istorije života Srba u Makedoniji i Makedonaca u Vojvodini pod nazivom Ikar – Istorija kao književnost aktivne razmene. Na skupu su predstavljena dva književna dela, roman Zebnja, autora profesora doktora Stojana Berbera o Srbima u Makedoniji, kao i knjiga autora profesora Stevana Delića o Makedoncima u Srbiji, doseljenicima u Gakovo u Vojvodini. Održan je okrugli sto na kom su se razmatrale paralele istorije života dva naroda, Makedonaca i Srba, izmeštenih iz otadžbina.
Događaj je imao za cilj jačanje kulturnih, istorijskih, prijateljskih, nacionalnih i susedskih veza Makedonaca i Srba, razvijenje duha tolerancije, posebno negovanje književnog stvaralaštva i jačanje saradnje sa matičnom Republikom Makedonijom i susednim zemljama. Skup je završen organizacijom Makedonske večeri, na kojoj su gosti i članovi udruženja uživali u makedonskoj nacionalnoj kuhinji i muzici. U Niškom kulturnom centru 28. marta promovisani su film i knjiga Reč o Romima akademskog slikara Zorana Tajirovića. U okviru promocija održana je i panel diskusija o knjizi koja je sačinjena od transkripta 20 intervjua sa eminentnim ličnostima iz javnog i kulturnog života Srbije. O knjizi su govorili dr. Đokica Jovanović, dr. Dragoljub Brk-Đorđević kao i Osman Balić. Knjiga o Romima daje moguć predlog društvene uključenosti Roma u periodu od 2015. do 2025. godine u skladu sa ciljem ostvarenja pune ravnopravnosti građana romske nacionalnosti kroz 4 javne politike, odnosno 4 strateške oblasti koje sam kroz razgovore sa sagovornicima na poseban način otvorio. Prioritetne oblasti koje smo dotakli su obrazovanje, zapošljavanje, ekonomsko osnaživanje, stanovanje i zdravlje i sve to pod zajedničkim imeniocem kultura, naglašava Tajirović. Knjiga sugeriše neophodnost rada na novoj knjizi intervjua. Nakon promocije knjige Reč o Romima, premijerno je prikazan dokumentarni film Intervjui o Romima koji je režirao Tajirović. U Hronici nacionalnih manjina pogledat ćemo novosti koje nam stižu iz romske nacionalne manjine. Nastojeći da se asimilišu i tako steknu bolji društveni status kako bi lakše pronašli posao i izbjegli sve neprijatnosti koje prate obojene, mnogi Romi gube svoj identitet, jezik i kulturu koja upravo čini razliku njih i drugih. Porodica koja je prosperirala, koje su uključile na normalne tokove života, smatra da će njegovom detetu biti bolje ako samo zna taj, recimo, jezik zemlje u kojoj žive. Mi sada trenutno govorimo o Srbiji. To možda bude Nemačka, Francuska, Španija, bilo koja. Znači da zna sada srpski jezik. Postoje neki pojmovi, reči za koje dete ne razume šta ga pitam, a onda pita roditelja šta je to, tako da na osnovu tih nekih roditeljskih intervencija i dečjih pitanja ja shvatam da se u toj porodici govori i romski i srpski. Pa vidite, znanje jednog jezika vuče drugi, znači dobro poznavanje romskog bilo bi, mislim, olakšavajuća okolnost da se nauči bolje i srpski. Mislim, ta terminologija sada različita, ali pojmovi i sklapanje rečenica na jedan jezik je drugačije u odnosu na drugi jezik. Na osnovu njihove socijalizacije, na osnovu njihovog predznanja ili poznavanja određenih pojmova, mi tačno možemo da vidimo i na osnovu nekih drugih indikatora koji zavise od pojedinačnih slučajeva u praksi. Mi možemo da vidimo tačno iz kakve sredine, iz kakve porodice, iz kakvog milija dolazi. To je bilo sve što smo vam pripremili u ovom izdanju Hronike nacionalnih manjina. Hvala na pažnji.